Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Ovaj video je o jednom zanimljivom gradu, pored grada Minhena u Njemačkoj, riječ je o gradu Landshutu. Grad je poznat po svojoj historiji, prekrasnoj arhitekturi i prirodnim ljepotama. U ovom videu što sam snimio vidjet ćemo dvorac ogromni iznad grada, rijeku, centar grada i još mnogo toga u videu, tako da ostanite, bit će zanimljivo. Ovdje ćemo početi negdje od samog centra grada. On ima, kao što vidim na snimku, ima jako očuvan historijski stari grad sa uskim ulicama i šarenim zgradama koje datiraju još iz srednjeg vijeka. Dok se hoda ulicama može se primijetiti kombinacija gotičkog i renesansnog stila arhitekture. Ovdje trg ispred crkve je posebno živahan, a na lokalnim kafićima i trgovinama koje stvaraju ugodnu atmosferu. Zanimljivo je da je grad još uvijek zadržava svoj šarm prošlih vremena, a u isto vrijeme nudi sve što moderni posjetitelje očekuje. Restorane, prodavnice, kulturne događaje. Ono što je onako zanimljivo napomenuti da ovaj grad ima, najveću katedralu na svijetu koja je izzidana od cigle. To je crkva Svetog Martina. Njena impresivna građevina tornja dominira panoramom grada i vidljiva je gotovo sa svake tačke. Dok se približavate crkvi možete primijetiti detalje u arhitekturi koji svjedoče o bogatoj historiji grada. Ovo mjesto je idealno za fotografije. Onako baš je grad lijep i živahan. Onda imamo gore, vidjet ćete to poslije u videu, dvorac Trausnitz koji se nalazi na brežuljku iznad centra grada. Dvorac je iz 13. vijeka i dugo je bio rezidencija lokalnih vojvoda. Kad se uđe unutra vidjet ćete da su to veliki zidovi dvorišta i ogromne unutrašnje prostorije. Sa dvorca se pruža prelijep pogled na grad Landshut i na rijeku Isar koja protiče kroz grad. Vidjet ćete i mostove preko kojih vozovi idu, baš je onako lijepo. I ako te ikad dolazili, obavezno dođite ovo da posjetite ovaj dvorac jer vrijedi. Također ova rijeka Isar koja prolazi kroz grad pravo je čista u stvari i baš onako je lijep, daje lijep kontrast urbanom dijelu grada. Uz rijeku se naravno može prošetati, trčati, odmarati i ljudi tu dosta uživaju u slobodnom vremenu. Također pogled sa mostova prema starom gradu i dvorcu je stvarno prelijep. Što se tiče Landshuta, on nije samo historija i arhitektura, ima dosta živuću kulturu i lokalni život. Trgovi su puni kafića kao što ste vidjeli, dosta ima restorana sa tradicionalnom bavarskom hranom i malih dućana sa proizvodima. U Landshutu se tokom godine organizuje različite manifestacije poput festivala sajmova i onako bude baš zanimljivo. Uglavnom, što se tiče ovog grada, ja kad sam otišao iznenadio sam se kako je sve lijepo, čisto uređeno i baš je grad dobar. Onako, ako budete u prolazu, vrijedi ga posjetiti. Ja ovdje kada sam bio i snimao, održavala se neka svadba, tako da sam samo prošao tu, ali onako baš je zanimljivo.
Ne znam, još nekih par stvari možemo reći o ovom gradu. Dok traje ovaj video, otprilike, pored glavnih atrakcija, Landshut krije i mnoge male zanimljivosti koje vrijedi primijetiti dok se šeta gradom. Na primjer, fasade kuća često imaju detaljne ukrase i freske koje pričaju priče iz prošlih stoljeća. Ako se obrati pažnja na male uličice, možete pronaći skrivene trgove, starinske fontane i lokalne zanatlije koji još uvijek rade po tradicionalnim tehnikama. Također, Landshut je poznat po svojim festivalima i jedan je od najpoznatijih Landshut Hochzeit koji se održava svake 4 godine i dočarava srednjovjekovnu ceremoniju vjenčanja. Tokom tog događaja grad oživljava kroz kostime, parade, muziku i hranu. Ali onako, ja sam došao čak kad nije bilo nikakvog festivala i ništa zanimljivo, ali grad je, vjerujte mi, prelijep i ako neko bude prolazio pored Münchena, imao slobodnog vremena, vrijedi doći i posjetiti. Eto, tako da, otprilike to je to što se tiče ovog grada.